Nakon toga, pošto sam na neki način po dogovoru sa Franjom Tuđmanom napustio službu državne sigurnosti, Tuđman me je zamolio da organiziram policijsku službu, jer je Boljko, sadašnji ministar, svima dao, a to su pretežno pravoslavci, zloupotrebio diskreciono pravo, poslao ih u mirovinu, veći dio od tih umirovljenika otišao je u neprijateljsku vojsku, s onu drugu stranu barikade, tako da više objekte ili državne institucije nije ima ko očuvati i osigurati. I Franjo veli tu, znam da je to kao neka manja funkcija, ali s vremena će to postati jako značajan posao, ti ćeš rukovoditi, to ćeš ustrojiti. I tako sam ja prihvatio osnivanje prvih hrvatskih redarstvenih snaga, gdje sam tom prilikom Tuđmanu rekao da ja mogu i hoću to napraviti, ali da me on mora ovlastiti, a to je obavijest podružnice HDZ-a diljem Republike Hrvatske, da ono što ja tražim oko prikupljanja kadrova ljudstva moraju ispuniti. I ta okružnica ima i papiri, ima i činjenice. Tako da prve hrvatske redarstvene snage nisu prikupljane putem natječaja. I ja sam ustrojio postrojbu, jer ona je trebala u prvi mah biti tečaj. Ali budući da je to prešlo 300-400 ljudi, da je to na 1000 i više, onda se primjenjiva radi lakšeg rukovođenja i školovanja i obuke ustroj po pravilima vojske. Znači, ja sam ustrojio bataljon, četu, vod, odjeljenje.